elektronički sklopovi 2. Oscilatori. Oscilatori su sklopovi koji služe za postizanje spontanih oscilacija. Dakle, sklopovi koji na svom izlazu daju nekakve signale, bez da imaju ikakav ulazni signal, dakle generiraju nekakve signale osnovne podjele oscilatora su na oscilatore s pozitivnom povratnom vezom i oscilatore s negativnim dinamičkim otporom postoje neke druge vrste oscilatora međutim ovo su oscilatori koji generiraju sinusne signale dakle sinusne valne oblike dakle da vidimo u čemu je razlika kakve su to dvije vrste oscilatora dakle prva skupina su oscilatori s pozitivnom povratnom vezom Dakle, ako se primjenjuje pozitivna povratna veza, postoji taj problem stabilnosti kod pojačala. Jeli? I naravno, moguće je da pojačalo sa povratnom vezom oscilira. Naravno, to kod pojačala nije poželjno, kod oscilatora je poželjno. Jeli? Često puta, nažalost, kad radite nekakvo pojačalo, vi se oscilator im proscilira, jeli? a ako radite oscilator, neće da proscilira. To su ovako u elektronici neke česte teme, uvijek su neki problemi s oscilatorima i s pojačalima. Dakle, da vidimo uh, koji je tu princip. Pa princip je da se primjeni pozitivna povratna veza. U tom slučaju, dakle, povratna veza djeluje pozitivno i dolazi do nastanka spontanih oscilacija. Naravno, evo to je ovdje prikazano na ovoj našoj blok schemi. Dakle, to je ista schema kao i kod uh, pojačala s povratnom vezom, međutim, postoji razlika u tome što smo tamo imali još ovdje nekakav ulazni signal koji se na zbrajalu, dakle, tu smo imali zbrajalo, on se pribrajao signalu iz povratne veze. Međutim, sad je situacija drugačija, dakle, mi nemamo ovdje nikakav e, signal sa ulaza, osim, naravno, šuma koji tu postoji i kod nekih oscilatora i ti šumovi su isto bitni, nego se sam signal sa izlaza u stvari vrti u toj nekoj petlji i dođe do nastanka oscilacija. Međutim, ovdje je pozitivna povratna veza, ali još nešto što je tu bitno, dakle tu se simbolički na ulaz stavlja nekakav kao komparator, recimo to tako, naime nije to nikakav komparator, ali dakle upitno je, to da li će nastati oscilacija ili neće. Recimo to tako, taj komparator provjerava je li sve u redu, da li je sve zadovoljeno da nastanu oscilacije. Dakle, oscilacije ne nastaju bezuvjetno. Čim primijenite povratnu vezu, doće do oscilacija pa neće. Dakle, to je taj komparator koji tu sad na neki način, amo to tako kazati, gleda je li pod navodnike, da li će doći do oscilacija. Pa da vidimo kada će doći do oscilacija. Pa evo vidite, ovdje osnovna razlika je što je kod pojačala s povratne veze, ovaj ulaz u A granu je neki x ulazni plus xf, dakle ne minus xf, nego dakle pri njemu se pozitivna povratna veza, pri čemu je ovaj ulazni signal nula. Dakle, to je jako, jako bitno. Ostale jednadžbe ostaju jednake i onda se dobije ova ovdje relacija koja se razlikuje za ovaj ovdje član minus. I kad nastanu oscilacija, dakle, više ne vrijedi da ovaj af je približno jednako 1 beta kao što je kod negativne povratne veze. Dakle, e, dobijemo ovu ovdje dakle u slučaju postojanja oscilacija, dakle ukoliko je došlo do oscilacija, znači da imamo signal na izlazu, ulaznog signala nema, to znači da je pojačanje beskonačno. Jer bez ulaznog signala imamo izlazni signal, to znači da je ovaj odrećena nula. 1 minus beta a je nula, odnosno beta a je jednako 1. Taj uvjet se zove Barhausenov kriterij za postizanje oscilacije. On je jako važan, dakle on sve govori o ovoj teoriji oscilatora s povratnom vezom. To znači da beta A po modulu mora biti jednako 1, pa je ovo kompleksan izraz. To znači beta A po modulu mora biti jednako 1, što znači da A po modulu mora biti veća od 1 kroz modul beta da bi nastale oscilacije. Međutim, bitno je to, vidite, da argument beta A, dakle ovo je sve realno, ovdje, međutim ovdje je kompleksno, dakle Ovdje je kompleksno, e sad kad gledamo kompleksno, ali beta je jedan, dakle realno. To znači da argument beta dakle kut, negdje u literaturi pišu nula stupnjeva, meni je to malo absurdno, ali ne može biti nula, nego 360, jer beta zakreće fazu i treba doći u fazi nula plus m puta 2pi, recimo to tako bi bilo normalno napisati, ali mislim da je bolje napisati 360 stupnjeva nego 0 stupnjeva, iako je to u principu isto. Je li? To znači da signal mora doći u istoj fazi da bi nastala tu pozitivna povratna veza. Dakle, vidite, ova jednadžba, ova ovdje, odnosno ovaj izraz 1 minus beta A, to se zove pojačanje, e, ovo je faktor povratne veze. Faktor povratne veze 1 minus beta A, ali ovaj beta, minus beta A se zove pojačanje u petli povratne veze. Dakle, u principu šta mi imamo? Pa mi imamo, evo ja vidite, mi imamo ovu jednu kockicu, to je pojačanje A, druga kockica je beta i sad taj signal, dakle ovaj signal, evo ga, dakle, u principu mi imamo ovu situaciju, dakle, e, nama se signal sa izlaza direktno vraća ovdje, dakle beta, odnosno ovaj a puta beta, beta puta a je 1, dakle, isti signal koji je na izlazu bit će i na ulazu, dakle, beta a mora biti jednako jedan i to kompleksno da, jer su ovi signal sa izlaza jednak signalu na ulazu kad postoji petlja, kad je ona zatvorena i kad dolazi do oscilacije. Dakle, tu je jasno je li, da je beta a u principu mora biti jedan. Dakle, ovo je kriterij je li, koji je jasan iz ovoga, bez da se crtaju ove stvari vezane za povratnu vezu, dakle, i ove jednadžbe, nego beta a, dakle, umnožak beta puta a mora biti jedan, jer su to isti signali sa izlaza i na ulazu. Dakle, evo, to bi bilo to. Dakle, ovo su neki opći uvjeti za postizanje oscilacija. To znači faza signala mora biti 360 ili više stupnjeva signala koji se vraća i pojačanje mora biti dovoljno veliko. Dakle, imamo, to je taj komparator o kojemu smo pričali, on gleda što je sa fazom, da li su signali istofazni i da li ima tu dovoljno pojačanja da nastanu oscilacije. Dakle, gleda se amplituda i faza, recimo to tako, odnosno ništa se tu ne gleda, nego oscilator će ili oscilirati ili neće oscilirati. Jel? Dakle, a može ne oscilirati iz ovog razloga, iz ovog razloga ili iz oba dva razloga. Jel? Dakle, to je ta priča sa teorijom, recimo to tako, oscilatora s povratnom vezom, dakle, sa pozitivnom povratnom vezom. I sad idemo da vidimo kako izgledaju da vidimo kako izgledaju ti oscilatori koje su vrste oscilatora i tako dalje pa evo prvi oscilatori su vrste oscilatori zašto su recimo to tako oni prvi pa zato što su najjednostavniji dakle generalni princip elektronike je da se izbjegavaju zavonice gdje se god može zaonice su veliki problem i ako ne morate stavljati zavonice, ne stavljati zavonice. Dakle, ako možemo riješiti sa kondenzatorima, možemo riješiti s kondenzatorima. Pa evo, ovdje je sad primjer oscilatora e, sa samim kondenzatorima. Dakle, to su oscilatori. Da vidimo teorijski šta bi to bilo. Da, da vidimo da li će to oscilirati. Pa dakle, imamo klasično pojačalo. Ovdje je realizacija sa unipolarnim tranzistorom, FET-om i imamo povratnu vezu. Povratna veza, dakle, mora vidite ovaj ovdje spoj transistora je pi, dakle, 180 stupnjeva, dakle, okreće i sad moramo još dobiti još više od pi, dakle, moramo dva pi okrenuti fazu, dakle, ovaj jedan RC član, vi znate, argument je minus arcus ar SFD fd kroz f i tako dalje, dakle, do 90 stupnjeva, dakle, ali do, ne preko, 90. 180 i još malo fali, dakle, evo, teorijski moramo dodati tri člana da bismo dobili dovoljan fazni okret, dakle, ovdje je 180 stupnjeva okrenuto i sad ovdje još okrećemo i imamo isto fazni signal koji se vraća na ulaz pojačala i teorijski, dakle, ovo bi trebalo štimati i ovakav oscilator bi trebao prosiliti. Moglo, moglo bi se dogoditi jer sami tranzistor, okreće fazu za 180 stupnja i unosi još neki fazni pomak. Teorijski bi možda mogla i dva kondenzatora to zadovoljiti, ali teško, tako da se uvijek dodaje treći kondenzator i imamo fazni okret koji nam je na nje dobar i teorijski ovaj slop može oscilirati, dakle ovo je RC oscilator. Nacrtat ćemo nadomjetnu schemu za izmjenični signal, dakle standardna je priča, nadomjetna schema FETA sa nekakvim ulaznim otporom koji je teorijski beskonačan, ali da se zatvori strujni krug. Ovo je nekakav izlazni napon, ovdje napon potrošača li koji se sad tri puta okreće i praktički ovdje napon koji dobijete vam je u stvari napon UGS kojega vi sad dovodite ovdje na ulaz. Dakle, to je to. Ako sad naradimo analizu samo ove povratne veze, jeli, dakle, ovdje nekakav UP, postavimo jednadžbe struja, tri struje i ovdje imamo nekakav UGS, napravit ćemo analizu za izmjenični signal, Stvar je vrlo jednostavno, dakle imamo tri jednadžbe, računamo el, u kompleksnom području, u GS je ova struja i3 puta R, i još nam je tu bitno ovdje da izračunamo ovu impedanciju ZRC, vidjet ćemo zašto. Dakle, za proračun nije, nije bitno, ali ima jednog tu, recimo to tako, e, ima tu nečega zašto je to važno, pa ćemo to na samom kraju ukazati. Dakle, i ovaj ZRC ćemo izračunati kao UP kroz I1. Dakle, kad se postavi ovo, je li vidite da to nije baš tako, jednostavno malo ima tu posla, UGS kroz UP dobije se ovaj izraz, pričemo ovaj X1 kroz omega RC. I naravno, da bi došlo do oscilacija, ovi signali moraju biti isto fazni realni, dakle UGS kroz UP, tu ne smije ništa biti kompleksno, Dakle, da bi to, da bi štimalo, da bi došlo do oscilacija, ovaj imaginarni član mora biti jednak nuli. I evo ga, ako to izjednačimo s nulom i nađemo korijene, imamo jedan korijen za nulu, što je besmisleno, ali? dakle, jedan je minus korijeni šest i drugi, odnosno treći, treći član je korijeni šest, iz čega se dobije da je frekvencija jedan kroz dva pi korijeni šest rc. I sad ako to vratimo, dakle to ode gore, onda dobijemo da je UGS kroz UP jednako minus 1 kroz 29. Naponsko pojačanje ovog našeg feta je UP kroz UGS, jel? Dakle, mi smo dobili koliki mora biti UP kroz UGS, ali ovdje za ovaj naš fet vrijedi da je naponsko pojačanje da je naponsko pojačanje feta minus mi rp kroz rp plus r d, ovo je naponsko pojačanje, ali sad mi tu pretpostavljamo da ulazna impedancija beta grane je puno veća od toga, od toga e, recimo to tako, rp odnosno opterećenja, međutim to je uvjetno. Hoće li to biti, to ćemo vidjeti. Dakle, ovo je jedan mali kredit, recimo to tako. Dakle, ovo je jedan mali kredit, o čemu smo pričali. E, tek trebamo vidjeti da li će to vrijediti. Uglavnom mi dobijemo da bi to sve skupa funkcioniralo, da mora biti RP veći od ovoga ovdje izraza. Međutim, kažem, taj kredit se odnosi na to da, da smo zanemarili ulaznu impedanciju beta grane. Dakle, RP stoji, ok, njega smo uzeli u izračun i ovaj, to je to. Međutim, e, postavlja se pitanje što je sa ulaznom impedancijom beta grane? I ta beta grana ćemo vidjeti šta mora s njom biti da bi ovo sve skupa vrijedilo. Uglavnom mi dobijemo da je RP jednako da on veći od 29 RD kroz mi minus 29. Dakle, to je nekakav uvjet uvjet koji mora biti zadovoljen. E sad, ono što nas interesira, to je ZRC. Vidite, to je ta ZRC, dakle, to je ta ulazna impedancija u, u ovu našu ovdje granu i ona se dobije da je ona jednaka, evo, kad se to sve skupa uvrsti, ispadne da je ona R puta to šta je, jeli i sad mi moramo vidjeti, dakle moramo taj R, moramo odabrati toliki da sad on bude dovoljno veći od ovog ovdje RP-a. Dakle, on mora biti dovoljno veći od ovog ovdje RP-a, tako da, da bi na ovaj proračun funkcionirao, inače ne funkcionira. Mi smo ovdje kad smo ovo računali, vidite, mi smo računali RP, ali trebalo da računati RP paralelno sa ZRC. Međutim, mi možemo namjestiti pomoć ovog ovdje izraza koji je kompleksan, mi odaberemo R koliki želimo da to vrijedi, jer odaberemo malo veći. Ali onda sreća u tome da sad mijenjanje frekvencije možemo postići mijenjanjem kapaciteta. Dakle, vidite, frekvencija je zadana ovim ovdje izrazom. Dakle, R ćemo odabrati toliki da nam ovaj izraz bude zadovoljen. Dakle, mi ćemo staviti da je AV jednako minus 29, ok, to sve funkcionira, R će biti dovoljno velik, ali onda promjene frekvencije možemo postići mijenjanjem kondenzatora. Dakle, sad mijenjamo kondenzator, on ne utječe više na, u tom slučaju, dakle, vidite, ta impedancija ne ovisi o kondenzatoru, tako da mi odabirom kondenzatora u principu možemo postići da, da, da naša ova... E, ulazna impedancija, praktički, pošto ona ne ovisi o kondenzatoru, možemo odabrati frekvenciju koja nam odgovara, a da sve skupo ovo bude zadovoljeno i da nam u stvari ovaj kriterij ostane minus 29, jer ukoliko nije zadovoljeno ovo, dakle ako, ako ovaj ZRC, vidite, ako on nije puno veći od ovog RP, onda treba uzeti u obzir ovdje paralelnu tu kombinaciju i onda se može dogoditi da AV bude i ne minus 29, nego minus 100, a to je pitanje da li će to biti, jel? Dakle, mi moramo odabrati na neki način dovoljno veliki otpornik da ovo sve skupa bude zadovoljeno. Dakle, da sve skupa bude zadovoljeno. Jeli? Dakle, vidite, ovo ovaj je jedan opći kriterij, minus 29, bez, obzira, bez obzira na ko, o tome koliki je FET i koliko je njegovo pojačanje i tako dalje. Dakle, AV mora biti minus 29, prema tome moramo odabrati ovaj odabir feta i otpornika da to bude zadovoljeno. Jel? Ali kažem, treba voditi računa i ovom otporniku, a onda izborom kondenzatora moramo postići da, da e, taj naš praktički e, frekvencija bude određena izborom kondenzatora. Eto tako. To je ta priča o, o ovom našem RC oscilatoru, dakle, oscilator sa, sa otpornikom i kondenzatorom. E, Postavlja se pitanje. E, možemo li to na drugi način riješiti? Možemo, vrlo elegantno, dakle, može se riješiti primjenom operacijskog pojačala, puno lakše, recimo to tako, jer kod njega nema nikakvog utjecaja izlaza, dakle, imamo niskomski izlaz, možemo spojiti opterećenje, dakle, više cijela ova priča nije toliko bitna, dakle, e, e, to se može riješiti na taj način, dakle, još vam pokažem, odabirom e, operacijskog pojačala, više nam taj ulaz beta grane nije toliko bitan. I onda mi praktički ovaj kriterij koji je, još jedan pokažen, univerzalan, dakle, ovo sve što smo mi izračunali ovdje e, nije nigdje je bilo feta. Dakle, mi smo dobili pojačanje i to je to. Dakle, ovaj kriterij ovdje je univerzalni kriterij. E, sad, kad primijenimo FET, to je ovo. Međutim, ako ne primijenimo FET, nego operacijsko pojačalo, pri čemu je li sad ovaj R preko ovog principa virtualne mase, u principu on je tu, tako da mi samo imamo odavrat ovaj otpornik R2, pri čemu treba vojiti računa, ali imamo ovdje i negativnu povratnu vezu koja definira pojačanje, dakle negativnu naponsko na paralelnu povratnu vezu, recimo to tako, i ovdje imamo još drugu povratnu vezu, dakle koja je na neki način pozitivna, pozitivna naponsko na serijska ovako koliko se sad vidi nije to sad toliko bitno uglavnom dvije povratne veze su primijenjene ali stvar je u tome da da e, praktički samo odabirom ovog odpornika otpornika drugog možemo definirati pojačanje koje nam je bitno i to je to dakle e, puno je real, jednostavnija realizacija ovog ovdje sklopa sa, sa e, operacijskim pojačalom nego sa fetom. Međutim, nažalost imamo i treću verziju koja je još složenija, onda recimo to tako, da od one prve verzije, a to je izvedba sa bipolarnim tranzistorom. Dakle, mi možemo sa bipolarnim tranzistorom, je ovdje nacrtan, ostvariti isti taj sklop. Dakle, mi sa izlaza imamo prvi derivator, drugi derivator i treći derivator ide preko otpornika, ali tu imamo još ulazni dinamički otpor tranzistora, imamo stabilizaciju radne točke, bypass kondenzator, otpor opterećenja i vidite, naknadno je dodan ovdje dijelitelj na bazu, dakle, je posebno se dovodi isto komponenta, tu pretpostavljam da su ovi otpornici dosta veći, dakle, dosta veći, tako da oni ne utječu sad na dinamičke uvjete, ali teorijski i oni utječu. I kad nacrtamo nadomjesni model sa hibridnim parametrima, dobivamo ovo što dobivamo, dakle, evo ga, imamo IB i 3, Dakle, uvjet ostilacija je da je struja IB jednaka I3. Ta struja ulazi tu. Ovdje imamo sa pojednostavljenim modelom, dakle hibridni parametri su tu, li I imamo otpor opterećenja i ove tri struje isto kao i tamo pričamo, ovdje imamo R3 plus HIE i naravno osnovni uvjet je da R3 plus HIE bude jednako R, jeli? Dakle, to je to. I sad postavljamo jednadžbe koje su pa skoro pa iste. Vrlo je mala razlika među ove tri jednadžbe i kad se to napiše, mi sad tražimo i B kroz I i B kroz I3. Ovdje smo tražili UGS kroz UP. Transistor je strujno upravljan element, dakle nama se sad tu vraća struja. Dakle, to nam je li, da, da je ova struja i B kroz I3 da bude jednaka 1. To je ta struja ista. Dakle, ova struja ovdje, to je u stvari ova struja ovdje, je li? I sad kad se to razvije, dobije se ovaj ovdje izraz, koji je opet dosta složen i naravno i on mora biti realan. U slučaju postavljanja oscilacija. dakle, ovo otpada. Ovaj član mora biti jednak nuli, iz čega se dobiju korijeni. Jedini korijen koji ima smisla je ovaj korijen 6 plus 4 rp kroz r. E, I dobijemo iz toga frekvenciju. Dakle, frekvencija je e, danas ovim ovdje izrazom, dakle, 1 kroz 2 pi rc korijen iz 6 plus 4 rp kroz r, dakle, time je dana frekvencija, međutim postavlja se pitanje i ovdje kad će to biti zadovoljeno, dakle ovo je, ovo je taj izraz, mi gledamo koji su korijeni ovdje kad to funkcionira i mor, moramo to znači s jedinicom, jel? dakle u, u slučaju oscilacija to je jedinica, ovaj član otpada i mi dobijemo u stvari koliki je taj HFE, dakle ovo ovaj je izraz za HFE, jednačba za HFE vezano za RP kroz R. I ako radimo derivaciju, dakle, ovo je taj HFE, dakle, potreban HFE, recimo to tako. Dakle, potreban HFE da bi došlo do oscilacija, a vezano za RP kroz R. Dakle, mi smo sad ovaj izraz izjednačili s jedinicom. Prije smo samo gledali korijene. Dakle, samo smo uzeli da ovo mora biti da bi nastale oscilacije, da ovo bude jednako nula. I dobili smo korijene. Međutim, sad gledamo kad će to biti. Dakle, ovo je uvjet. Kad će nastati oscil... kad nastane oscilacija, kolika će biti frekvencija, a ovo je sad uvjet, kad će nastati oscilacija i dobijemo jednačku za hf. Ako to deriviramo, dobijemo ovaj izraz da je R, dakle, to je ekstrem, jel? Dakle, to je oni minimum. To je ekstrem kad je Rp kroz R jednako 2,7. To je ekstrem. I ako to uvrstimo ovaj ovdje izraz, proizađe da bez obzira na tranzistor i tako dalje, za ovaj spoj minimalni HFE iznosi četrdeset Dakle, to je to. E, to u stvari je stvari dosta dobro, jer bez problema većina transistora to zadovoljava i zato su ti oscilatori dobri oni dobro rade. Čak i ovo sa fetom, minus dvadeset to, to nije problem postići. Dakle, možda malo teže nego kod transistora, ali u principu to, to jako dobro funkcionira. Da ne kažem je li naravno da oko operacijskog pojačala je vrlo jednostavno postići, tako da. Da, to, to nije problem, jeli? E, Tako da, e, time završamo tu priču o RC oscilatorima. E, idemo dalje. Dakle, ako se nastavi ova priča dalje, dolazimo na LC oscilator. Dakle, Šta su to LC oscilatori? Pa to su sad oscilatori kod kojih e, oscilacije nastaju primjenom i L i C elemenata, dakle, naravno, postoje nekakvi paraziti, otpornici i tako dalje, to sad nije tema, to se podrazumijeva da nekakvi otpornici, otpori, recimo, to tako parazitni postoje, ali generalno, dakle, fazni zakret se postiže primjenom i L i C, i i C elemenata. E, ovo je analizu tog sklopa je najteže napraviti primjenom operacijskog pojačala dakle sad ćemo raditi analizu samo primjenom operacijskog pojačala iako naravno da se to može realizirati jednako kao RC oscilatori sa raznim elementima. E, ovo je takozvana opća teorija oscilatora u tri točke tako se to obično zove. Zašto tri točke? Pa zato što je to ova povratna veza. Ovdje ima ove tri točke koje su bitne. Dakle, 1, 3 je izlaz iz beta grane, 2, 3 je ulaz u beta granu iz pojačala. Jel? I sad ako imamo operacijsko pojačalo, dakle, signal se dovodi ovdje na ulaz, to je U1,3, a izlazni signal je protufazan i to je AVU1,3. Tako to sve skupa izgleda i naravno, ako napišemo da je pojačanje u stvari minus AV, dakle samo pojačanje operacijskog pojačala puta Z potrošača kroz R, kroz Z potrošača plus R izlazni, pri čemu je li sad je to pitanje tog pojačala, dakle sad tu širimo priču, to ne mora biti operacijsko pojačalo, nego bilo koje pojačalo, definiramo i povratnu vezu preko ovih ovdje jednadžbi, dakle to je jednostavno dijeljenje napona, iako ovi predznaci mogu biti malo drugačije napisani i tražimo izraz minus beta av, zašto nam je bitan taj izraz minus beta av ili beta av, sad je to pitanje literature, može biti beta v. E, zato što je to uvijek nastanka oscilacija, iako mi sad to napišemo, dakle ako sad napišemo ove jednadžbe ovdje, dobijemo ovdje izraz, jel? Dakle, dobijemo ovaj ovdje izraz i ako uvrstimo da je z1 jednako jx1, dakle to su ti kompleksni elementi ili zavojnice ili kondenzatori, pričemu su zavojnice njihova je njihova je reaktancija omega L, za kondenzatora imamo da je to minus 1 kroz omega C, e, ili jotovi, možda fale jotovi, treba ubaciti jotove onda se dobije da je ovaj minus beta av jednako ovome ovdje, odnosno ako želimo da to bude realno, da bi nastale osilacije, ovaj ovdje član mora biti jednak nuli, što znači da je ovaj minus beta av jednako minus av x1 kroz x1 plus x3. Međutim, ako je ovo jednako nuli, onda možemo staviti da je x1 plus x3 jednako minus x2, tako da dobijemo da je to minus beta av, da je minus av x1 kroz x2, i sad ako stavimo da je to 1, to je taj Barhausen uvjet oscilacija, dobijemo da je av jednako x1 kroz x2. Evo, to je osnovna relacija. Dakle, ona kaže da je av jednako x1 kroz x2. Šta sad to znači? Pa evo ga, ako imamo, dakle, to mora biti realno i pozitivno, to znači sljedeće, da x1 i x2 moraju biti istog preznaka. Vidite, x1 x2 moraju biti istog preznaka, Dakle, moraju biti kondenzatori, a ovi treći onda mora biti zavojnica. Ne može i treći biti kondenzator iz ovog ovdje razloga, iz ove ode relacije. Jer, dakle, ovo znači da x1 i x2 moraju biti jednaki, dakle dva minusa ili dva plusa, a onda ovaj treći mora biti suprotno. Drugim riječima, moguće su dvije konfiguracije, to se odmah vidi. Dakle, ili da budu, ako stavimo recimo dva kondenzatora, to je ova situacija, ovaj uvijek mora biti zadovoljen, dobije se rezonantna frekvencija, to je takozvani kolpicov oscilator. Ako stavimo da su dvije zavojnice, a jedan kondenzator, dobije se ova odrelacija, rezonantna frekvencija, to je takozvani Hartley oscilator. Dakle, ono što je bitno, ne može se postići sa tri kondenzatora ili tri zavonica, nego moramo imati dva jedan, jeli? i jedan, a to je jasno. Jeli? Dakle, mora, ako moraju biti različiti, mogu biti dva i jedan i to ove dvije kombinacije i to je teorijski izvod dokazuje. Dakle, možemo imati ili Kolpicov, ili hatlija, naravno, još jedan puno logično je da će se više koristiti kolpicovi iz razloga što ima dva kondenzatora i jednu zavonicu. Sljedeći oscilatori su oscilatori s kvarcom. Dakle, što je to kvarc? Pa to je jedan kristal koji se pokaže da ima jako dobra svojstva i da je jako stabilan. Dakle, svi ovi ovdje sklopovi, vidite da su njihove rezonantne frekvencije definirane sa nekakvim vrijednostima kapaciteta, induktiviteta i sl. Naravno da su ti elementi dakle, vrlo podložni temperaturi, starenju i tako dalje, prema tome time će se mijenjati i frekvencija rada tih oscilatora. Međutim, kod kvarca je situacija suprotna. Njegova nadomjesna schema, dakle, ovo je taj kristal kondenzatora, dakle, to je jedna komponenta pasivna, međutim, ovako izgleda njegova nadomjesna shema dakle, on ima jedan serijski titrajni krug i još ovdje jedan drugi kapacitet, dakle, tako, tako se on izvodi, međutim, pokaže se da su svojstva takvog jednog titrajnog kruga, dakle, u stvari kristal kvarca je jedan titrajni krug, koji ima jako dobra svojstva, dakle on se vremenom vrlo malo mijenja, vrlo je postojan i temperaturno i u pogledu starenja, tako da se nastoji takve elemente postavljati u titrajne krugove i u elemente oscilatora, da bi svojstva bila što stabilnije. Recimo to tako da su kvartsni oscilatori na neki način standardi, dakle neke reference, naravno ima još stabilnijih oscilatora od kvartnih oscilatora, ali za nekakvu elektroniku, jel', Dakle, koriste se kvarsni oscilatori kao dovoljno dobri, naravno nekad vama nije bitno da je frekvencija toliko stabilna, zavisno o čemu se radi, međutim, novija područja elektronike imaju još stabilnije dakle, ovaj, izvore signala i, i sklopove sa faznim petljama i slično, međutim, evo, dakle, uvijek se postavlja pitanje neke reference. Dakle, uvijek imamo neku referencu i najčešće je taj kristal kvarca Refer, referenca, dakle, meni se čini da je njegova stabilnost oko 10 na minus 7, dakle, on griješi nula dakle, na jedan megaherc, na 10 megaherca će možda pogriješiti 1 herc i tako, dakle, vrlo, vrlo stabilna. Ovo je njegova nadomjesna schema, dakle, on ima jednu serijsku rezonanciju i jednu paralelnu rezonanciju. Dakle, ovako izgleda njegova schema. E sad da vidimo kako ćemo napraviti oscilator, pa on se može na više načina, dakle, on se u stvari stavlja u standardne konfiguracije oscilatora, jel? dakle, ne radi se tu sad nešto posebno, ali se stavlja u drugim riječima ti elementi, dakle, kristali koji su postojaniji, tako da recimo postoje dva načina kako se može primijeniti kvarc, on se primjenjuje ili u povratnoj vezi, dakle, on imamo pojačalo s povratnom vezom, ali onda on definira tu frekvenciju na kojoj će doći do oscilacije ili se on postavlja direktno negdje u titrajni krug, pa onda u stvari definira frekvenciju osciliranja dakle kao element titrenog kruga. Tako da sad postoji puno tih verzija oscilatora sa kvarcom. Evo, tu su dakle, nabrojeni neki, dakle, imamo već postojeće konfiguracije kolpicov, hartlijev, je dakle, da se umjesto, evo, da imamo primjer kolpicovog, je li, dakle, standardno tranzistor, emiterska degeneracija, bypass, Otpor opterećenja, je li namještanje radne točke. Dakle, sve je to standardno i oso elementi kolpicovog oscilatora. Vidimo da je ubačen tu, ubačen je e, kristal, pri čemu se još može vršiti određena korekcija. Dakle, vidimo, vidimo ovdje sklopu da će on negdje raditi u području gdje je induktivan. Dakle, on će očito raditi evo ovde, u ovom frekvencijskom području, dakle gdje je njegova reaktancija induktivna. Dakle, e, to je jedan način. Drugi način, kažem, je da se on postavi kao element titrenog kruga. Ovdje je isto on postavljen u povratnoj vezi. Dakle, nije kao element titrenog kruga. Dakle, titreni krug je ugođen na neku frekvenciju. Međutim, on definira tu frekvenciju osciliranja. Onda se titreni krug mijenjanjem jezgre, položaja jezgre i induktiviteta može ugoditi da to sve skupa oscilira na toj željenoj frekvenciji. Dakle, Dakle, još vam pokažem, imamo taj Kolpicov Hartlijev, postoji takozvani Millerov oscilator, ovaj ovdje je takozvani Pearsov oscilator, postoji Higenerov Higen, oscilator, odnosno Hignerov oscilator, e, Butlerov oscilator i dosta je često koristen Klapov oscilator. Dakle, ja sad sve to scheme nisam dostavljao, jer to nema potrebe, to je dosta ova, e, Dosta komplicirano, samo su dva primjera iznesena, ali bitno je u tome u svemu da imamo ovo što sam kazao princip, dakle nema univerzalnog oscilatora s kvarcom, nego treba u njegovu karakteristiku iskoristiti tako dakle, da ili on radi ako je titrani krug mora raditi u području paralelne rezonancije, a ako je u povratnoj vezi možete odabrati gdje će raditi, uglavnom on sa tim svojim svojstvima definira povratnu vezu i povratna veza je vrlo stabilna, dakle to su oscilatori s kvarcom. I sad dolazimo na područje oscilatora s negativnim dinamičkim otporom. Dakle, šta bi to bili oscilatori s negativnim dinamičkim otporom? Pa, dakle, o čemu se tu radi? Dakle, ako vi imate nekakav... Dakle, to je skroz druga priča, to nema veze s ovim. Dakle, ako imate nekakav titrajni krug, recimo da je samo ovo taj naš titrajni krug, da nema ovih od elemenata, ako donesete nekakav naboj, stavite ga na kondenzator, on se nalazi u nekakvom titrajnom krugu i dolazi do formiranja oscilacija u tom titranom krugu. Međutim, Neizbježno je da svaki titrajni krug ima neke gubitke u kondenzatoru i ima parazitni otpor nekakve zavojnice. I te oscilacije će jednostavno vremenom postati sve manje i manje i doći do prestanka tih oscilacija. Dakle, svakako postoji nekakav tu krug gubitaka. Dakle, postoji nekakva parazitna vodljivost G koja će dovesti do toga da se te oscilacije priguše. Naravno, mi moramo priključiti na taj oscilator i nekakav potrošač. Dakle, ne može oscilator oscilirati sam za sebe, negdje to ide dalje u neko pojačalo, dakle ima nekakvu ulaznu impedanciju pojačalo ili nešto prema tome, svakako će doći pri, do prigušenja oscilacija. E sad, ako mi želimo da dođe do oscilacija koje nisu prigušene, jel? dakle da su nestalne, postoji jedini način da na neki način imamo nekakav element koji bi to iskompenzirao, dakle nešto što ima nekakav dinamički negativan otpor, recimo to tako tako se obično kaže, dakle negativni dinamički otpor. Da li to postoji? Pa postoji, naravno da postoji. Dakle, postoje elementi koji imaju negativni dinamički otpor. I taj negativni dinamički otpor, mi ćemo kazati koji su to elementi, sad ćemo uzeti da to postoji. Dakle, ne negativan otpor, nego negativan dinamički otpor za izmjenične signale. Istosmjerni otpor ne može biti negativan, ali dinamički može. To znači omjer struje napona uvijek neki broj, međutim, promjena struje i napona može biti negativna. Dakle, porast napona može dovesti do pada struje. Takvi elementi postoje. Uglavnom, cijeli taj neki dakle, krug, dakle, ove pozitivne gubitke, mi ćemo iskompenzirati sa nekakvim elementom koji ima negativni dinamički otpor. Dakle, ovo su u stvari oscilatori koji u sebi imaju element s negativnim dinamičkim otporom, recimo to tako, i ukupna nadomjesna skema bi bila ovakva. Dakle, imamo kondenzator za i ukupne te nekakve, vodljivosti, dakle crtamo vodljivosti jer je paralelni titrani krug, dakle oscilacije nastaju na paralelnom titranom krugu, ne na serijskom. Dakle, ukupan realni dio je taj g dinamički plus ovdje se piše r, to su gubici titranog kruga. Općenito ovdje se koristi termin rezonator iz određenog razloga, dakle rezonator je sve što rezonira. Sad nećemo ulaziti u tu teoriju, to je za nas sad trenutno titrajni krug. I imamo nekakav potrošač, pri čemu imamo i te nekakve susceptancije, dakle to su imaginarni dijelovi admitancije. Dakle, postoji susceptancija ta dinamička i postoji potrošača i još ovo je od kondenzatora i od zavonice. Dakle, od kondenzatora je to omega CR, a od zavonice je minus 1 kroz omega LR. I sve ukupno to je nekakav omega C minus 1 kroz omega L. Dakle, ovo su ti imaginarni dijelovi, ovo su realni dijelovi. Postavljamo jednadžbe, imamo ove tri struje koje su ovdje označene sa IC, C, i IG. Ako postoje oscilacije, suma svih tih struja je nula. Dakle, struja nigdje ne izlazi, a sklop oscilira. To je osnovni uvjet i dobijemo diferencijalnu jednadžbu drugog reda. Tu matematika je vrlo jednostavna, ali to se lako rješava. Dakle, postoji karakteristična jednadžba koja izgleda ovako, traže se korijene karakteristične jednadžbe i onda su rješenja dana u ovom obliku, dakle kompleksnu obliku gdje ide e na t korijene. I kad opet vi to e pretvorite u realne imaginarne dijelove, uzmete realni dio što je ono što, što u stvari postoji, dobijete neke dvije konstante puta kosinus, odnosno Uvijek se to svede, dakle, sva rješenja parcijalnih diferencijalnih jednadžbi na kraju dođu na neki sinus, jeli? dakle, imamo neku amplitudu, neki e na nešto i sinus nečega, dakle, sinusne oscilacije će postojati. Dakle, e sad, pri čemu smo tu uzeli, da je ovi alfa jednako minus g kroz 2c, to su ovi korijeni, vidite, ti korijeni su ovo minus g kroz 2c, a ova omega je 1 kroz lc minus g na kvadrat kroz 4c na kvadrat e sad naravno ako mi želimo da tu postoje oscilacije dakle ovaj vidite da ovome, o eu sve ovisi da li će to biti nekakve stacionarne oscilacije da li će to biti prigušene oscilacije ili će to možda biti oscilacije koje rastu u sve veće i veće dakle to je sad pitanje je li dakle sve ovisi o ovome au e, Prema tome, a mora biti već ili jednak nuli, ako je manji od nule, doće do prigušenja. Naravno, nama je idealno da on bude nula, jer to bi značilo da postoje stacionarne oscilacije. Dakle, ovaj minus gd plus gp plus gr mora biti jednak nuli. Dakle, očito je ovaj g dinamički, dakle, ta dinamička vodljivost po svom modulu, dakle, ona je negativna, ali mora biti više negativna, odnosno po modulu mora biti veća nego mora biti malo veća od svih ovih pozitivnih gubitaka da bi se to iskompenziralo. Dakle, mi moramo imati element sa negativnim dinamičkim otporom, ali taj dinamički otpor mora biti dovoljno negativan, recimo to tako. Dakle, neće bezuvjetno nastati oscilacije. Evo ga, dakle, to je taj uvjet i u tom slučaju je alfa nula. Dakle, ako je g i alfa je nula. A ako je alf, alfa nula, dakle, i ovaj ovdje, Član je nula, dakle u tom slučaju je frekvencija na kojoj je alfa nula je, došlo, doće do oscilacija i onda je to korijen iz 1 kroz LC, dakle to je rezonantna frekvencija. Dakle, u trenutku kad je alfa nula, sklop oscilira na svojoj rezonantnoj frekvenciji i ta frekvencija je 1 kroz korijen iz LC u tom trenutku, dakle ako omega je omega nula, vratimo se ona izraz za b, b je 1 kroz omega c minus 1 kroz omega l, ako mi tu uvrstimo da je, da je omega 1 omega nula i uvrstimo ovaj član za omega nula, onda u principu proizađe da je u tom trenutku, dakle da je ta b, ukupna ta susetancija jednaka nuli. Dakle, ovaj b kojega smo ovdje uveli, Vidite, ovaj B je omega C minus 1 kroz omega L. Ako mi uvrstimo da je omega ta frekvencija na kojoj dolazi do oscilacija, dakle da omega je 1 kroz korijen iz LC, onda se ovo ovdje kad se zbroji proizađe da je u stvari B jednako nula. Dakle, kad dođe do oscilacija, nama je e, vodljivost jednaka nuli i B je jednako nuli, dakle ukupna admitacija tog kruga je nula. Dakle, ukupna admitacija u trenutku nastanka oscilacija je nula. Dakle, e, to znači, iz, to je opći uvjet, recimo to tako, za nastanak oscilacija kod oscilatora sa elementom, sa negativnim dinamičkim otporom. Iz uvjeta da je realni dio jednak nuli dobijemo uvjet osciliranja. To je ono da je dinamička vodljivost veća od ovih gubitaka a iz uvjeta da je imaginarni dio nuli, dobijemo frekvenciju osciliranja dakle to je teorija oscilatora s negativnim dinamičkim otporom da vidimo kakve su te komponente koje imaju negativni dinamički otpor to je posebno zanimljivo ali kakve bi bile te komponente koje, e, koje imaju taj negativni dinamički otpor pa vidite nekakva komponenta koja bi imala ovakav oblik svoje karakteristike Nešto ovako, vidimo na ovom ovdje dijelu, dakle, vidite, ovdje napor raste struja raste. Međutim, ovdje sad napor raste struja pada. I onda opet u nekom dijelu napor raste struja raste. Dakle, ova karakteristika bi bila karakteristika elementa s negativnim dinamičkim otporom. Ovdje isto. Dakle, napor raste struja raste, a onda ovdje napor raste struja pada. I ponovno napor raste struja pada. Dakle, vidimo da u ovom ovdje dijelu imamo negativni dinamički otpor i u ovom ovdje dijelu imamo negativni dinamički otpor. Vidite, ova ovdje prva karakteristika, to je karakteristika električnog luka. To znači vi na nekakvo iskrište, recimo to tako, ako stavite nekakvo iskrište, priključite nekakav napon, napon povećavate, u jednom trenutku tu dođe do preskakanja iskre, u stvari kako je preskočila iskra, naglo se struši napon jer sad struja proteče, a onda u nekom trenutku ponovno struja prestane, dakle energija se istroši iz tog izvora i nakon toga ponovno napor raste i ponovno bi se ta situacija ponovila. Dakle, ovo je takozvana karakteristika električnog luka, iako postoje neke druge komponente kao, na primjer, jednospojni transistor koji ima sličnu karakteristiku. Dakle, Uglavnom, ova karakteristika se zove karakteristika električnog luka, ali kažem, postoje druge neke komponente koje imaju slične karakteristike, dok ova druga karakteristika se zove dinatronska karakteristika. Dakle, vidite, nisu jednake. Ova izgleda ovako, izgleda ovako, ova izgleda kao slovo S, ova izgleda kao slovo N. E, inače, vidite, ovo da nije funkcija. Jel, dakle, vi ovdje za neku vrijednost napona možete imati i ovu struju, i ovu struju, i ovu struju. Dakle, zavisi u kom trenutku, da li je došlo, dakle mi idemo po toj karakteristici, recimo to tako. Dakle, to su nekakvi teorijski primjeri elemenata sa nekakvim dinamičkim negativnim otporom. Međutim, koje su to komponente? Pa evo, jedna od tih komponenti, prva, da, dakle, postoji električni luk, je, dakle, iskrišta, međutim, to ne možemo smatrati da je nekakva komponenta ozbiljna, recimo to tako, ko možemo smatrati u elektronici, da, ona teorijski bi mogla postojati tako nekako da nastanu oscilacije pa možda da se nastave i slično. Međutim, u elektronici imamo druge komponente. Jedna od tih komponenti je tunel dioda. Ona ima ovakvu karakteristiku. Dakle, porastom napona struja raste, onda u jednom trenutku dolazi do pada struje i nakon toga ponovo, u nekom trenutku ponovo e, sa rastom napona raste i struja. E, to je posljedica dakle, fizike poluvodiča i nekog efekta tuneliranja naboja unutar poluvodiča, dakle za određene vrijednosti električnog polja unutar poluvodiča dolazi do tog fizikalnog efekta tuneliranja. Da ne ulazimo u fiziku, dakle nama karakteristika izgleda ovako, nas ne zanima što se događa unutar samog tog sklopa, mi sad moramo napraviti statičke uvjete za taj strujni krug, moramo postaviti statičku radnu točku, moramo je tako odabrati da da sklop sigurno radi, jeli? dakle mora namestiti radnu točku da ona radi u ovom ovdje području. A dinamički sad je pitanje: dakle može se dogoditi. Dakle, nama radna točka dinamička mora biti tu negdje, međutim, može, može odšetati ta radna točka. U radnoj u radna područja koja nisu baš dobra, tako da taj oscilator uvjetno može oscilirati, može ne oscilirati, može oscilirati pa prestati oscilirati ili ne oscilirati pa početi oscilirati. Sve što može biti, jeli, zavisi od tome kako su postavljeni ti radni uvjeti tog oscilatora, odnosno i statički i dinamički pravac kod te tunel diode. E, Dakle, ovako izgleda njena nadomjesna schema, ona ima nekakav serijski induktivitet, pa nekakav serijski otpor, pa ima taj negativni dinamički otpor i nekakav tu kapacitet. Jeli, naravno, sad kad se radi kompletna analiza za izmječni signal, u svemu tome treba voditi računa i uzeti u obzir. E, ovo su simboli tunelske diode, e, ona se ne koristi toliko često, mislim, koristi se, ali tako rijetko se i viđaju ti simboli, ali ima više tih simbola. Tu su stavljeni neki simboli kako, kako izgledaju ti simboli te ovaj, e, tunelske diode. I to je to i evo sad ovdje imamo za kraj jedan primjer e, jednog oscilatora, dakle sa tunelskom diodom koji radi audio u području. Dakle, imamo nekakvo napajanje, istosmenu radnu točku, je li struja koja protječe kroz diodu, ona se namješta tako da dioda radi u tom području. Jeli. I tu još postoji nekakav titrajni krug, jeli, koji je sad dio nekog transformatora. I naravno, ona sa tim svojim negativnim dinamičkim otporom u stvari skompenzira te gubitke i taj titrajni krug na neki način proscilira. on je opet vezan induktivno sa nekakvim zvučnikom na sekundaru. Naravno, tu, su, tu je stvarno još jedan kondenzator, na no, taj kondenzator ovaj ovdje ne služi za, za određivanje frekvencije oscilacije, on je tu za stabilizaciju recimo nekakvog napona baterije i sl. Sad to nije toliko važno. Uglavnom vidimo, dakle, se ona je vrlo jednostavna. Ona se serijski postavlja i ona na taj način u stvari skompenzira te gubitke e, gubitke unutar same zavonice i dođe do nastanka oscilacije. Dakle, to je tako jedan primjer kako se može napraviti oscilator sa nekim elementom sa negativnim dinamičkim otporom. Kažem, postoje još neki drugi elementi u ovoj klasičnoj elektronici, recimo to tako nisko frekvencijskoj, međutim, postoje elementi koji se koriste u radiofrekvencijskoj mikroelektronici koji su skroz drugačiji, koji imaju ta neka svojstva, dakle, to su neke GAN diode, impact diode i slično koje se koriste u mikroelektronici. Dakle, principi su skroz drugačiji, ali opet ista priča. Dakle, postoje nekakvi fizikalni mehanizmi koji osiguravaju postojanje tog, tog e, efekta negativnog dinamičkog otpora. Dakle, evo, to su, tako bi izgledali ti elementi. Ovako izgleda, dakle, ta teorija oscilatora sa negativnim dinamičkim otporom. Dakle, imamo ovaj opći uvjet koji mora vrijediti i tako, tako, tako izgleda veliki oscilatori sa negativnim dinamičkim otporom. Dakle, ako se još jednom povratimo, dakle, osnovna stvar je ta: da imamo dva principa koji mogu osigurati nastajanje oscilacija. Naravno, postoje se pitanje čemu služe oscilatori? Možemo i to kazati na kraju, pa dakle, oscilatori se koriste kad su nam potrebni nekakvi signali, zašto bi nam trebali nekakvi signali, pa zato najčešće vi znate da u stvari ti oscilatori najčešće su nekakvi visokofrekvencijski oscilatori, koristi se princip generiranja signala visokih frekvencija da bi se otišlo u radiofrekvencijsko područje i da bi se moglo signale onda šiljati. Dakle, ti oscilatori služe kao izvori nekakvih signala visokih frekvencija koji onda dobro propagiraju kao elektromagnetski valovi. Dakle, Najčešće se zato koriste oscilatori, iako naravno, oscilatori se koriste i u nižim frekvencijskim područjima. Još jedan put kažem, postoje osnovna dva principa generiranja oscilacija, to su ili primjerom pozitivne povratne veze, ili sa negativnim dinamičkim otporom. Naravno, kod ove pozitivne povratne veze ima još primjera. Dakle, nisu jedini oscilatori ovi koji postoje. Dakle, IRC oscilator i i LC oscilatori oscilatori sa kvarcom dakle e, dosta je to široko područje i, i e, dakle ima tu još toga ali dakle ovo je jedan pregled osnovnih tih sklopova i, i ovdje teorijski su dane postavke kako to sve skupa funkcionira odnosno kako se mogu odrediti uvjeti e, pod kojima i dolazi do oscilacija i kad dođe do oscilacija koje su frekvencije odnosno koji su parametri tog oscilatora postoje još neke vrste oscilatora e, koji nisu izvori sinusnih signala nego nekakvih drugih signala to su u principu isto oscilatori ali recimo to tako kad pričamo o oscilatorima dakle oscilatori najčešće se kažu harmonijski oscilatori dakle to su oni koji generiraju te harmonijske signale dakle sinusne signale onda su to dvije osnovne vrste oscilatora, dakle još jednom poponavljanja, oscilatori je s pozitivno povratnom vezom i oscilatori s negativnim dinamičkim otporom.